Na sajmu za majku i dijete dijelili su se poklon paketi za trudnice i mlade majke, a kako je prije nekoliko dana obilježen i svjetski dan zdravlja, mogao se izmjeriti i krvni tlak. Djecu su najviše razveselile igračke koje su skupili volonteri Udruge Iskra. Udruga Iskra inače radi sajam za majku i dijete u gradu već 4-5 godina za redom. Ovo je prvi ovakav sajam u romskom naselju. Evo, svi su sretni, zadovoljni i mi smo isto. U našoj realizaciji pomogla su nam patronažne sestre Doma zdravlja. Inače s njima jako često uvijek surađujemo, ali isto tako i volonteri iz romskog naselja. Osim poklona, Rome se na jedan način pokušalo educirati određenim aspektima života, a mnogi stereotipi koji prate romsku populaciju bi trebali biti davna prošlost. Mi smo pokušali malo i nekakvu edukaciju napraviti, tako da je bilo savjeta o prehrani, o bolestima, znači o zdravlju djece, o cijepljenju, o planiranju obitelji i kontracepciji. Inače, mi radimo radionice za Romkinje u romskom naselju, tako da je to sve zapravo jedan veliki projekt, a to je samo dio jednog puno većeg projekta. Čini se da i ovdje isto dolazi do zdravstvenog osvješćivanja, tako da to je sad samo fama. Romi nemaju više puno djece i događa se zapravo stvarno planiranje obitelji. Akcija je ocjenjena iznimno uspješnom, a sve što se pripremilo vrlo brzo našlo je put do onih koji pomoć trebaju. Ženski dio populacije bio je iznimno zahvalan. Baš je lijepo za djecu, radosno